Dobro jutro iz Ohrida. Danas imam misiju. Budući da su se gume putem brzo trošile, Nikola je morao hitno nabaviti novu gumu. Dok je on tražio vulkanizera, ja sam skovao plan. Ja idem na izlet, dobro ću se najesti i pridružiti se Nikoli i Maji punog želuca natrag u Ohridu na razgledavanju. Moja današnja misija: posjetiti grad Florinu u Grčkoj i pronaći dobar gyros. Put me vodi ravno kroz grad Bitolu. Tik uz njega nalaze se ostaci drevnog grada Heraklea Lincestis. Taj je grad još u 4. stoljeću prije Krista osnovao niko drugi nego Filip II. Makedonski, otac Aleksandra Velikog. Granicu prelazim brzo i bez puno pitanja. Stajem tek na kratko slikanje po retabli Grčka i krećem dalje prema Florini. Zanimljivo je da ova brza cesta kojom vozim presjeca prirodne koridore kojima se medvjedi kreću tražeći hranu i partnere, putujući između planina u Grčkoj, Sjevernoj Makedoniji i Albaniji. Budući da su medvjedi ovdje strogo zaštićeni, njihov broj stalno raste, pa su susreti s vozilima postali ozbiljan problem, kako za vozače, tako i za same medvjede. U povratku sam čak stao na jedno odmaralište s visokom ogradom kako bi ih potražio, ali nažalost nisam vidio ni jednog. Stižem u Florinu. Ovaj grad ima reputaciju jednog od najhladnijih u Grčkoj, gdje rijeka Sakoulevas zimi redovito zaledi, dajući joj izgled nekog alpskog gradića, a ne klasične grčke sa razglednice. Nakon kraće potrage gyros je uspješno lociran i riješen. 2 puta. Vrijeme je za povratak. Prije granice stajem, gasim mobilne podatke kako bih izbjegao skupi roaming izvan Europske unije i vraćam se u Ohrid Nikoli i Maji. Prolazak na granici je opet bio brz, bez ikakvih pitanja i bez gužve. Inače stvarno nisam ljubitelj putovanja po istoj ruti, ali sve dostupne alternative za Ohrid su bile predaleke, a nisam htio ostaviti ekipu baš cijeli dan samu.
Dolazim u Ohrid i niko me nije dočekao u dvorištu. Iskreno, očekivao sam barem fanfare i konfete, jer za vatromet je ipak bio dan. Imali su moje praćenje lokacije i znali su točno gdje sam, tako da im ona fora s tihim auspuhom pa me nisu čuli, ovaj put ne prolazi. Nakon kratkih konzultacija u apartmanu, odmah polazimo prema drevnom gradu na vodi. Nisam očekivao da je toliko udaljen od samog Ohrida, pa nadobudno nisam stavljao ni rukavice. Nakon 20 minuta vožnje dolazimo na cilj, no dočekalo nas je iznenađenje. Muzej nažalost nije radio. Ipak nismo dali da nam izlet propadne, pa smo odlučili snimiti što možemo izvana, kroz ogradu. A gdje smo to točno došli, ispričat će nam Nikola. Nikola, kamo si nas to doveo? Doveo sam nas na Muzej na vodi. Muzej na vodi. Muzej na vodi. Tu su vam prije... A je to slana voda ili slatka voda? Tad ne znam, ali smo saznali da u ovom jezeru ima pastrva, da je najdublje jezero u Europi. Skoro 300 metri je najdublji dio. Dublje od Skadarskog, Skadarske je veće, ali ovo je dublje. Show. To bi trebalo znači da je stariji. To znači da ćemo i roniti danas? Moguće. Odlično. Riječ je o vjernoj i upečatljivoj rekonstrukciji predpovijesnog naselja Sojenica, kućice koje stoje na drevnim stupovima iznad same površine vode. Originalno naselje na ovom mjestu datira iz kasnog, brončanog i ranog željeznog doba, točnije između 1200 i 700 godina prije Krista. Ljudi su tada gradili kuće na vodi prvenstveno radi sigurnosti. Tako su se lakše branili od divljih životinja, poplava i neprijateljskih plemena, a s kopnom su bili povezani drvenim mostom koji se u slučaju opasnosti mogao podići. Naziv mjesta zvuči pomalo dramatično i gusarski, zaljev Kostiju, ali to je zapravo čista arheološka činjenica. Kada je lokalni ronioc 97. zaronio na ovom mjestu, na dnu jezera u mulju na dubini od 3 do 5 metara otkrio je nevjerovatno nalazište. Znanstvenici su kasnije na dnu pronašli više od 6000 drvenih stupova koji su držali drvenu platformu, a i golemu količinu kostiju, uglavnom jelena i domaćih životinja, zajedno s predpovijesnim posuđem, alatima i oružjem. Od tuda je cijeli zaljev dobio i to prepoznatljivo ime. Inače, drvenim mostom se dolazi do velike platforme na kojoj se nalaze 24 rekonstruirane kućice. Stvarno sam se veselio istraživanju muzeja, ali nažalost nismo najbolje provjerili radno vrijeme. Vraćamo se natrag u Ohrid i penjemo se prema parkingu na gornji ulaz u utvrdu. Nikola je već bio u Ohridu, pa on preuzima ulogu vodiča kroz grad. Ohrid je nekad bio poznat kao makedonski Jeruzalem, jer je imao čak 365 crkava.
po jednu za svaki dan u godini. Iako ih danas nema toliko u funkciji, grad je dalje prepun povijesnih svetinja. Najpoznatija i najfotografiranija je svakako crkva Svetog Ivana Kanaja, koja se nalazi na samoj hridi iznad jezera i pruža pogled koji stvarno oduzima dah. Prolazimo i pored crkve Presvete Bogorodice Sveviđene. Nakon razgledavanja i hodanja stajemo u gostionu Neim, bajkerski restoran sa smještajem. Vlasnik čuje naš kajkavski i odmah pita odakle smo. Na spomen Varaždina čovjek se s osmijehom prisjeća svima dobro poznatog, ali nažalost preminulog varaždinskog bajkera Labaša. Svijet je stvarno mali. Pojeli smo odlične ćevape, popili po jedno pivce i nastavili dalje. Malo mjesta na svijetu se može pohvaliti ovime. Ohrid i Ohridsko jezero su pod dvostrukom zaštitom UNESCO-a i kao prirodna i kao kulturna baština. To ga svrstava u vrlo ekskluzivno društvo od tek nekoliko desetaka lokacija na cijelom planetu koje imaju ovaj poseban status. Ohridsko jezero stvarno nije obična vodena površina. Moram priznati da je Nikola bio u pravu kada je na predavanju o muzeju na vodi rekao da je ovo jezero najstarije. Ono je jedno od najstarijih i najdubljih jezera u cijeloj Europi, a procjenjuje se da je staro između 2 i 5 milijuna godina. Zbog svoje dugotrajne izoliranosti u njemu danas živi više od 200 endemskih vrsta koje ne postoje nigdje drugdje na svijetu, od kojih je najpoznatija ohridska pastrva. Od Dubrovnika u BiH. To je donje ispod Međugorja, tako? Nije ispod Međugorja, nego kad je šta ja znam. Ali moram u Varaždin doći, nikad nisam bio u Varaždinu. Kakav je Varaždin, možete vidjeti? Ako vam se svidjela ova naša mala bajkerska avantura, stisnite like, pretplatite se na kanal i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!